Na posljednjoj sjednici gradskog vijeća Marko Potrebica izjavio je kako smo ove godine na Dubrovačkim ljetnim igrama umjesto kazališta imali pozorište. Izjava je izazvala buru u javnosti. Neki su to pogrešno shvatili, a to vrlo jasno znači sljedeće. Ove godine nije bilo kazališta Marina Držića, za 70. obljetnicu je to sramota, i nije bilo dijela Marina Držića, a doveli smo Beogradsko pozorište. Potrebica smatra kako baš svatko ima pravo na svoje mišljenje i kritiku, osobito kada se nešto financira novcem građana našeg grada. Uz to ističe kako je ustanova Dubrovačke ljetne igre odradila izvrstan posao. Međutim, što se tiče samo programskog dijela, ja sam i u javnosti vrlo jasno istaknuo razloge zbog kojeg smatram da je povodom 70. godišnjice naših igara neprimjereno pozvat Beogradski nacionalno teatar ili, kako oni kažu, pozorište i dati tu čast da dođu u grad. Razlozi nisu samo ratna zbivanja, ono što je bilo, nije politički okvir, nego su dokazano kulturno-znanstvene pretenzije prema baštini grada Dubrovnik. Uporište u tim tvrdnjama predsjednik gradskog vijeća pronalazi u činjenici kako je u ožujku ove godine usvojena povelja o srpskom kulturnom prostoru, kada je prilikom potpisivanja povelje ministar kulture i informiranja Republike Srbije izjavio uvjerenje kako će se na srpskom kulturnom prostoru, uključujući i Dubrovnik, moći provoditi jedinstvena kulturna i obrazovna politika. I meni je neprihvatljivo da njihov nacionalni teatar u tim okolnostima gosti ovdje. Treba li tome dodati još primjerice Gundulićeva dijela koja su se našla u 10 svezaka srpske historiografije, znači dijela, znači kulturna scena Srbije, Matica Srbije, Svojata i Gundulića. Sve su to poznate okolnosti koje nemaju veze s onim ratnim zbivanjima, nego imaju uporište danas. I to je moj vrlo jasni stav koji se nije promijenio. Stav oko kritiziranja dubrovačkih ljetnih igara nije promijenila ni Dustra, koja je program počela kritizirati i prije samog svečanog otvaranja. Da se ne bi krivo shvatilo, podržavaju ustanovu i smatraju da su dubrovačke ljetne igre veliki dio kulture i tradicije našeg grada. Ali ono što naravno uvijek mi govorimo, da nastaju problemi u novcu, da nastaju problemi ako se tulumi rade u Zagrebu, ako je nema glumca iz naše kazališta koji glumi na samim ljetnim igrama, onda naravno da ćemo biti kritični, i ako naravno naši sugrađani ne posjećuju ljetne igre, a to iz razloga da to što ili nije atraktivno ili im je sa cijenama preskupo, onda se pitamo kome te ljetne igre na takav način koriste i ko od njih ima zapravo koristi. Dustra je upozoravala na to i ranije, no svakim danom, kako tvrde, sve više u tome imaju i podršku građana. Drago mi je da našim istupima sve više ljudi nam staje na stranu i kaže, dok u gradu imamo prečnih problema, zbog čega se s ovlikim količinom novaca ide prema dubrovačkim ljetnim igrama, ako su one na neki način više i zagrebačke, ne znamo čije, a najmanje dubrovačke. Da ne bi ispalo kako Raguš samo kritizira, pohvalio je ovogodišnji glazbeni dio programa te veliku posjećenost, ali unatoč tome... Želim da bude duplo veća posjećenost naših domaćih ljudi, pa ćemo onda dignuti palac gore, da tulumi koji se odvijaju, čast ljetnih igara se odvijaju u gradu Dubrovniku. Potrebica pak pojašnjava kako je veliki dio programa igara bio jako kvalitetan. Kritika jednog segmenta je moja želja da se sljedeći put malo bolje promisli nacionalnoj zaštiti grada u kojem su došli, a nisam želio cenzurirati, jer da sam želio cenzurirati, onda bi vrlo jasno se javio prije. To je moj stav bio od kad sam vidio program. Čekao sam da prođe obljetnička godina i da otvoreno porazgovaramo o stvarima za koje ja držim da nisu dobre. Nije mi želja obnavljati poslijeratne tenzije niti skupljati jeftine političke poene, tvrdi Potrebica. Pozdravio je nastup Crnogorskog nacionalnog teatra, koji je po njemu primjer na koji se način njihova kulturna scena suočava s prošlosti. Prošlost ne možemo promijeniti, a zajedničku budućnost moramo graditi na istini. Dokle postoje pretenzije bilo koje države ili bilo koje kulturne scene prema Dubrovačkoj i hrvatskoj kulturnoj sceni, za mene su oni dobro došli na oficijelne službene igre kao što su Dubrovačke ljetne igre. O svemu smo upitali i vodstvo dubrovačkih ljetnih igara, no oni su na naš upit kulturno odgovorili kako nemaju nikakvih komentara.